Šahovski klub Đuro Đaković ima bogatu tradiciju te će 25. veljače napuniti 102 godine svog postojanja. Kroz sve to vrijeme Slavonsko-brodski klub dobio je dva velemajstora i to dva Davora, Komljenovića i Rogića. Ono što ostaje u povijesti su dva ekipna druga mjesta u bivšoj državi još davne 1928. i 1931. godine. Danas su u klubu 42 člana, dok je na funkciji predsjednika od 2020. godine Zlatko Martić, koji ujedno vodi i školu šaha s najmlađim uzrastima, kroz koju je prošlo više od 60 polaznika. Prošla godina bila je vrlo sadržajna s puno natjecanja, pa su tako seniori izborili ostanak u prvoj B ligi, dok su kadeti i juniori nastupali u seniorskim trećim i četvrtim ligama. Imali su i dvije kadetske ekipe, od kojih je druga ekipa postala prvak Slavonije i Baranje, te će od sada klub u prvoj kadetskoj ligi Istok imati dva sastava, što do sada nije imao. Nevjerovatno kolike su velike aktivnosti kluba bile u protekloj godini. Stigao sam negdje tamo do 23. stranice i onda sam rekao joj pa ne mogu, nemojte biti da se neko uvrijedi, ne mogu jednostavno sve te aktivnosti kluba nabrojati, toliko je bilo tih aktivnosti. I što se tiče i kadeta i naših juniora i što se tiče pojedinačnih turnira i što se tiče ekipnih turnira, bilo je stvarno jako puno uspjeha i na ligama i na prvenstvima. Kapetan kadetske ekipe Jan Babler, koji je osim toga i kadetski prvak Slavonije i Baranje. On je 2008. godište te je uz igranje šaha i u košarkaškom klubu Brod. Pa ja zadnju godinu imam zapravo dosta puno uspjeha, bio sam prvak Slavonije, odigrao sam dobro turnir u Gunji, dosta sam dobro odigrao na ekipnim natjecanjima, na juniorskoj ligi i na kadetskoj ligi, skupio sam dosta rating bodova, tako da pokušat ću se na ovoj narednoj godini doći u te prve kategorije i približiti se možda titulu majstor kandidata. Škola je naravno najbitnija, onda idu šah i košarka. Košarka nekako više da razvije fizičke komponente mog tijela, a šah je više nekako za mozak, tako da eto, lagano. Posebno se svojim rezultatima ističu Josipa Gašparac, koja je 2015. godište, i Vedranka Loci, koji je dvije godine stariji. Ovaj vikend u Našicama Josipa Gašparac je bila na diobi prvog mjesta u kategoriji do 11 godina, dok je u svojoj do 9 godina bila najbolja. Ona je u Našicama imala rezultat 8 od 9, dok je u Vodicama na državnom prvenstvu bila druga u brzopoteznom, a treća u ubrzanom šahu. U standardnom šahu u Trogiru na prvenstvu Hrvatske u kategoriji do 8 godina osvojila je treće mjesto. Najbolji uspjeh mi je zadnji turnir u Našicama. Imala sam 8 od 9 bodova. Jako sam zadovoljna s time i dida me počeo trenirati šah, naučio me kako idu figure, kako se slažu i sve. Onda me tata upisao ovdje na šah i od tada već treniram. I najprije prije nego što sam počela igrati šah, htjela sam trenirati tenis. Ali sam se ipak odlučila za šah da dida ne bude jedini u obitelji. Odlične rezultate ima i Vedranka Loci, koji je rođen 2013. godine i koji je do sada osvojio 7 pehara i ima 21 medalju na raznim natjecanjima. Ovaj vikend u Našicama bio je najbolji za prvo mjesto između kadeta do 11 godina na otvorenom prvenstvu Osječko-baranjske županije, te je i on imao učinak 8 od 9. U Vodicama je na prvenstvu Hrvatske Kaloci bio drugi u brzopoteznom, a treći u ubrzanom šahu. U Trogiru na državnom prvenstvu do 10 godina osvojio je prvo mjesto, dok je trebao nastupiti i na svjetskom prvenstvu u Egiptu, ali nije otišao zbog sigurnosti u toj zemlji. Baka Ivanka me naučila igrati šah, počeo sam s tatom i didom raditi. Dida me 4 godine upisao u šahovski klub. Do sad imam 7 pehara i 21 medalju. Mama i tata me vode po puno turnira, puno učim, šah je jako zabavni i zanimljiv sport. Pa meni je definitivno najbolji uspjeh bio u Trogiru. Prošle godine osvojio sam drugo mjesto. Trebali smo otići u Egipat, ali nismo. Osim Jana Bablera, Josipe Gašparac i Vedrana Kalocija, tu su još Blago Martinović, Dario Tuković i Ljudevit Juranović iz Nove Gradiške, s kojim radi velemajstor Davor Rogić. Od mlađih za seniore u prvoj B ligi nastupaju Dario Tuković i Lukas Jurakić, koji ima posebno dobre rezultate te je prema bodovima blizu titule majstora.
Ove godine nas je također obradovao i Jurakić Lukas. Jurakić Lukas je napravio nekoliko fantastičnih rezultata. Recimo, pobjedio je na velikom Openu u Splitu, iako je bio tek 20. nositelj. Nastupio je na Europskom prvenstvu u brzopoteznom šahu. Tamo je pobjedio bivšeg kandidata za prvaka svijeta Ivančuka. To je jedan veliki skalp. To ima da se pamti i to ostaje za sva vremena. Pobjediti jednog Ivančuka, to nije mala stvar. To čak ni naši reprezentativci se ne mogu s tim pohvaliti. Uz Jurakića i Tukovića za seniore šahovskog kluba Đuro Đaković još su nastupali Robert Dabo Peranić, pa Luka Matanović, Josip Soldo, te dva igrača i pojačanja iz Turske koji igraju za Brođane. U ovoj godini koju su uspješno počeli u Našicama s mlađim uzrastima, očekuje ih još puno natjecanja u svim kategorijama. Kažem, bilo je tih aktivnosti cijelo čudo, a pogotovo je bilo na tim propagandnim turnirima, na memorialnim turnirima i turnirima, ostalim turnirima, bilo jako puno uspjeha. Što se tiče budućnosti, sasvim sigurno da imamo mlade igrače koji će uspješno zamijeniti nas starije. Od rezultata iz prošle godine izdvojimo još da je na prvenstvu Hrvatske za veterane koje je održano u Trogiru Zlatko Martić nakon 7 kola osvojio naslov prvaka Hrvatske, tako da je klub zastupljen u svim kategorijama, od početnika pa sve do veterana.